Žena imala rak debelog crijeva prilikom čega je morala staviti stomu koja joj brzo nakon uzimanja abdesta kvari isti. Da li je ta žena obavezna obavljati namaz obzirom da ne može čuvati abdest? Pogledajte kako nekada možemo napraviti veliki problem sebi u životu da ako ne znamo propis. Da li je obaveza ženi klanjati koja je imala operaciju i ugrađena je stoma? Svakako da je obaveza. Sve dok je čovjek razuman, mora klanjati. Svakako da ćemo mu dati rješenje kako će klanjati, ali mora klanjati. U ovakvim situacijama ova osoba ovakva kojima su ugrađene stome, znači one potpadaju pod termin u islamu sahibi udhr, tako da ako ima kontinuiran izlazak tečnosti iz crijeva u stomu koja je ugrađena osobi, tada će osoba kada nastupi namasko vrijeme, tada će uzeti abdest i klanjati bez obzira da li se šta desilo u namazu ili ne. Imaju određene osobe kao sahibel uzr, a isto osobe koje imaju ugrađenu stomu da znaju da u određenom periodu iz crijeva, iz organizma nešto izlazi, nakon toga sahat i po 2, 3 ništa više ne izlazi. Ako postoje takvi periodi, onda će osoba sačekati takav period, abdestit će i klanjat će kako bi se desilo da je namaz otklanjala sa abdestom. I ovaj prvi namaz je sa abdestom, jer je to situacija kada osoba ne može kontrolirati svoj abdest. Imate osobe koje ne mogu kontrolirati vjetar, imate osobe koje ne mogu kontrolirati mokraću. U takvim situacijama učenjaci kažu osoba kada nastupi namasko vrijeme, ako može, znači ako su u pitanju izlazak mokraći, osoba ili ako su u pitanju žene koji krvari, zaštitit će spolni organ od izlaska mokraći ili krvi, abdestit će i klanjat će makar u namazu i osjetio isticanje mokraći ili krvi. I u ovom slučaju znači da čovjek osjeti izlazak određene stvari u stomu tokom namaza, njegov namaz je validan i ispravan. Ali smo rekli da postoje dvije opcije. Ako to izlazi kontinuirano, onda će odmah klanjati nakon nastupanja namaskog vremena. Ako postoje period kada to prestaje teći i isticati, onda će klanjati namaz u tom periodu.